Naša tema zapravo večeras nije samo spasenje, nego jest sigurnost spasenja. Da vas pitam odmah na početku, koliko je vas sigurno da ste spašeni? Dajte, dignite ruku. Dobro. Ovi koji nisu digli ruku ili taktiziraju, ili ne znam, gruntaju, ili možda uopće zapravo ne razumiju o čemu je riječ. Dobro, u svakom slučaju, ja spadam u onu grupu isto koja nisam baš siguran, ovak negdje na pol bi digao ruku. Sad ćete vidjeti zbog čega. Ne to zbog toga što ja nisam uvjeren da to jest, nego baš zbog toga što je tema, vidjet ćete, vrlo složena i daleko od toga da je jednostavna i jednoznačna. Ok, nadam se da ćemo otići malo dalje u razumijevanju pojma spasenje, ali tko zna, možda će nam se nakon ove večeri sve zakomplicirati. Ne znam, ništa vam ne obećajem, znate. Ima tema koja je onak na prvu sjednu. Daj Bože da bude tako, evo zaista Gospodine pomozi nam u svemu ovom, jer je toliko prisutna, kad čitate u Bibliji zapravo i u Starom Zavjetu i u Novom Zavjetu, tako često zapravo dođemo do toga gdje piše, na toliko mjesta toga ima, ali međutim piše na jednom mjestu ovo, pa na drugom mjestu ovo, pa Bože dragi, ko se zapravo neću reći može spasiti, nego ko se može snaći u svemu tome. Evo. Dakle ovako, kaže Psalam 27, Bog mi je svjetlost i što? Bog mi je svjetlost i spasenje. Imaš Boga, spašen si. Aleluja. Svi koji ste digli ruku u zrak imate zapravo pravo. Ako imate Boga, imate spasenje. Ali opet vidjet ćemo da zapravo stvar nije tako jednostavno. Ok. Dakle, obzirom kao što sam već rekao da Biblija na jako puno mjesta govori o spasenju i o spašenosti, iz toga možemo zaključiti da je to pojam kojim se označava, definira oslobođenje od čega? Od različitih vremenitih nekakvih oblika zala, sotone, grijeha i na koncu ono što svi trebamo zapravo izbjeći, truditi se izbjeći, to zapravo jest vječna propast. Zapravo sad ono što nas interesira jest kako se zapravo spasiti. Jel vas interesira? Kako možemo mi postići to spasenje? Koga interesira? Da vidimo. Znači svi se želimo spasiti, niko ne želi propast, pa normalno, logično, jeli? Ok, a opet baš nismo sigurni gdje smo spašeni, gdje smo na putu spasenja, koliko smo zapravo blizu ili daleko od toga, evo vidjet ćemo sada kroz ovu pouku. Možemo li mi, da vas pitam odmah na početku, učiniti bilo što da bi se spasili? Kako od privremenih zala, tako i od vječne propasti. Dobro razmislite, da li mi možemo išta učiniti da bi se spasili? Da li mi možemo išta učiniti ili je sve što radi za naše spasenje netko drugi, a to je tko? To je naš Gospodin. Pazite sad ovo, ishodišni tekst od kojeg polazimo večeras je poslanica Efežanima 2:8-9, tamo jasno kaže sljedeće: milošću ste spašeni po vjeri. To ne dolazi od vas, to je dar Božji, to ne dolazi od dijela da se tko ne bi hvastao. Dakle, to je Božji dar. Dakle, da li mi možemo išta učiniti da bi se spasili, ako je to Božji dar? Da li možemo nešto učiniti? Tako je. Dakle, jedina stvar, nešto što mi zapravo uopće možemo učiniti, ne moraš se niti pomaknuti iz svoje fotelje. Dobro, bolje bilo da makneš daljinski upravljač od sebe, da ti ne promakne taj trenutak spasenja tvoga vlastitoga, ali ono što možeš učiniti doslovno bilo gdje, u crkvi, ovdje, ondje, dakle zapravo da odgovoriš na neki način na taj poticaj i poziv da te ovo koji ti Bog nudi, a to je spasenje. Ok, ima nas različitih uzrasta. Možda će se neki od nas, vas ili nas starih, sad gleda se guram u mlađe, ne? Da li će se možda neko sjetiti? Bile su nekada pučke misije. Pa i dan danas se negdje, znate, oni koji ne prihvaćaju ove naše karizmatske susrete, pa ipak puste pučke misije. To je kao neki prijelaz, a nije baš tak strong, pa onda ajde, nek idu pučke misije, ne? I onda budu te pučke misije, onda se izradi jedno raspelo, se sjećate toga, imate to u vašim crkvama. I ostane nakon misija datum od kad do kad je to bilo, jel da? I bilo je 1937, zamisli, onda su bile pučke misije, do dana današnjeg nije bio nijedan seminar. Wow, koja duhovna pustoš, čovječe, ne? I šta piše tamo, osim tog datuma piše još nešto. Bravo, ok, ima na starijih ovdje. Kaže, spasi dušu svoju. Sad ja vas pitam, pa je li to ispravno rečeno? Sad smo malo prije ovdje pročitali o Efežanima da je to Božji dar. Dakle, ti ne možeš ništa učiniti. Kako ti možeš onda spasiti dušu svoju? Da vas pitam, to što piše na tom raspelu, to onda je ispravna teologija. Šta mislite? Spasi dušu svoju. Ja mislim, samo ako se misli da ti povjeruješ u to što ti Bog nudi. Jedini tvoj rad, jedina tvoja aktivnost je tvoja što?
Tvoja vjera. Ništa drugo. U tom smislu, ajde, to je taj nešto, spasi dušu svoju, nešto si ti dao od sebe, ali zapravo tko je učinio najveći posao? Tko je učinio veliki i zapravo 99,99, ne znam koliko posto je učinio, tko je učinio Gospodin, jel tako? Dakle, potvrda da definitivno spasenje dolazi od Boga naći ćete na jako, jako puno mjesta u Božoj riječi. Pa tako kaže u knjizi Otkrivenja, vidite malo šaram, idemo ovdje ondje, znači od psalma pa poslanice Efežanima, sad smo već u knjizi Otkrivenja. Dakle, Otkrivenje 19.1 kaže, ovo je jedan od najdražih citata u Bibliji, izgovori ga barem 10 puta dnevno. Barem u početku kad uđem u dan i kad slavim Gospodina, ja znam da gore ovi rasturaju u slavljenju. Znate koja fešta gore, ljudi moji? I ako želimo vidjeti kakva je fešta gore, onda odeš tako te neke dijelove Biblije, naročito knjigu Otkrivenja, onda vidiš gore. Nije samo daš pobožna atmosfera, ovak čekaju da se nešto dogodi, nego oni gore kaže Aleluja, spasenje, slava i moć pripadaju Bogu našem jagancu. Oni viču gore, doslovno kaže Božja riječ, da oni gore viču. Zamisli koja radost, koje veselje. Ne viču jedni na druge, nego viču pred Bogom. Ne svađaju se gore, nego slave iz svog grla, iz sveg glasa slave Gospodine. Kaže Aleluja, spasenje, slava i moć pripadaju Bogu našem jagancu. Dakle, kome pripada spasenje, slava i moć? Pripadaju kome? Bogu našemu jagancu. Možemo to reći zajedno. Bogu našemu jagancu. Kako onda ovo što kaže spasi dušu svoju? Dakle, opet se vraćamo samo na to da zapravo prihvatimo te uvjete spasenja, da zapravo povjerujemo da jest Bog to zapravo već učinio. Ok. Dakle, kome pripada spasenje? Bogu našemu jagancu. I s te točke, ajmo ići dalje, ovdje da još samo ponovim, dakle, ljudima jest to nemoguće, ali Bogu je moguće. Doslovno kaže u Mateju 19.28. Dakle, ljudima jest nikako to, dakle, nikako nije moguće. Što god da ti učinio. Znate koja je razlika između religija i kršćanstva? Dakle, u religijama, koja god religija, oni svi pokušavaju postići to. Pokušavaju doći do spasenja i nikako ne uspijevaju se spasiti. Oni zapravo uvijek ostaju negdje vani. U kršćanstvu se zapravo događa obrnuto. Bog se spušta prema čovjeku, prema čovječanstvu. Obrnuto, potpuno obrnuto. Dakle, nikako ne možemo usporediti kršćanstvo sa bilo kojom drugom vjerom. Ok, idemo sad malo dodavati te spoznaje o spasenju. Sad ćemo vidjeti da nije baš ta stvar tako jednostavna. Dakle, ovako, u dijelima apostolskim kaže tko zazove ime Gospodnje, bit će spašen. Dakle, zazvao si ime Gospodnje i ti si spašen. Da li je moguće biti spašen bez krsta, sakramenta krštenja? Da li je moguće? U ranoj crkvi imali ste mučenike, on je već bio mučenik za Krista, još nije bio ni kršten. Bio je kršten, teologija kaže, ženom ili svojom vlastitom krvlju. Gdje je on završio kasnije? Završio gdje? U nebo ili u propasti? Što mislite? U nebo. Bog ga je spasio. Neki su čak proglašeni svecima, a nikad kršteni nisu. Dakle, definitivno da stoji ova priča. Tko zazove ime Gospodnje, bit će spašen. Koliko je, dakle imamo takav primjer zapravo na križu, na Golgoti. Jedan odlazi u propast od razbojnika, drugi odlazi kuda? Odlazi u nebo. Kaže Isus, još danas ćeš biti sa mnom u raju. Sveti Dizma, pazi, postao je svetac. Kako kažemo, uzdignut na čast oltara. Prvi svetac. Nije bio kršten, nije se stigao krstiti. Ali Isus se proglasio za svojega spasitelja Gospodina. Kako smo malo prije ovdje vidjeli, tko zazove ime Gospodnje, bit će što? I Isus odmah govori, bit ćeš sa mnom danas u raju. Nećeš biti ni 5 minuta u čistilištu. Ni godinu dana, ni ne znam koliko. Danas ćeš biti sa mnom u raju. Očito da je dovoljno zazvati ime Gospodnje, naročito ako si u takvim okolnostima, nemaš više ni 5 minuta života, ne možeš razviti sve svoje talente. Doći ćemo do talenata. Ako imaš neke talente, ako ti je Bog dao vrijeme, očito da će se tražiti od nas nešto zapravo drugo, nešto zapravo puno više. Koliko je osobna vjera važna, govori nam i činjenica da Isus u više slučajeva ozdravljenja rekao što? Vjera te tvoja što? Vjera te tvoja spasila. Imamo takvu ženu koja je ozdravila od krvarenja, Marko 9.22, pa onda imamo onog Jerihonskog slijepca, u Marku 10.52, pa imate onu grešnicu u Farizejevoj kući, Luka 7.50, i onda čak i onom jednom gubavcu, znate, izliječio je 10 gubavaca, on je jedan koji se vratio. Isus i njemu kaže što? Vjera te tvoja spasa. Dakle, što nas spašava? Spašava nas što? Spašava nas naša vjera. Ok. Da li je još ipak nešto potrebno za spasenje? Šta mislite? Ako nismo završili kao mučenici, ako nismo završili prije vremena na križu, ako nam je Bog dao određene dane i godine života, da li je potrebno još nešto?
zanimljivo. Isus je rekao, vidite, u biti sad samo dodajemo stvari. Dovoljno je ovo, ali. Dovoljno je ovo, ali. Ako ti je Bog dao, znači, život, vijek, ne znam kakav, očito trebaš učiniti još nešto. Pa tako Isus kaže, prije nego što će otići gore u nebo, dakle u nebesku slavu, Isus kaže u Marku 16:16, znate, to je veliki nalog. Isus je rekao, idite po cijelom svijetu i tako dalje, i tako dalje. I onda kaže, tko povjeruje i pokrsti se, bit će što? Šta je sad ovo? Ovdje kaže, ko zazove ime Gospodnje, bit će spašen. Povjeruj, to ti je dovoljno, sad je nešto dodao. Sad kako se tu snaći, ne? A zapravo stvar je vrlo jednostavna. Dakle, za nekakav normalan put vjere nije dovoljno samo vjera. Ti moraš, ako si odrasla osoba, na neki način finalizirati svoju odluku za Krista tako da se što? Da se krstiš. A ako su te kao malo dijete odnijeli na krštenje, je li ti dovoljno krštenje da bi se spasio? Nije. Nije ti dovoljno krštenje. To ti je kao odnijeli smo dijete na krštenje i bit će sve dobro s njim u životu. Ne, nego ti trebaš sijati, svjedočiti vjeru u njegovo srce, da jednog dana on bude zreo zapravo u Kristu, da sam prihvati zapravo Gospodina za svog spasitelja i Gospodina. Primi Duha Svetoga, to bi zapravo trebalo biti, ne znam, sakrament krizme. Međutim, čak smo i tad premladi. Pa ispada da taj trenutak nekakvog novog rođenja, o kojem je Gospodin govorio, se zapravo pomiče. Ne sa krštenja, ne sa krizme, nego ko zna, ne znam. Ja sam doživio to onako svjesno, baš svjesno kad sam imao 17 godina. Neko će u 57. neko će u 77. Kad je rekao, Isuse, budi moj spasitelj i Gospodin. Tad je sve profunkcioniralo. Tad je profunkcioniralo te milosti krštenja. Tad u tom trenutku su se oslobodile. Dakle, ili prvo krštenje pa vjera, ili prvo vjera pa krštenje. Ok, da li nam treba nešto još osim vjere i krsta? Sakramenta krsta da bi se spasili. Idemo sad dalje, sad dodajemo stvari, vidite, zato je dosta teško govoriti o ovim stvarima. Sveti Pavao dodaje jako puno. Slušajte sad ovo, kaže u Galačanima 5:6. Uistinu u Kristu Isusu nema vrijednosti ni obrezanje, nego vjera koja očituje svoju snagu ljubavlju. Ova jedna riječ je tako mnogo. Užasno puno, to je strašno puno. Ponovit ću, kaže, uistinu u Kristu Isusu nema vrijednosti ni obrezanje, a drugim riječima, nikakva religiozna praksa, nikakva religija, to nema vrijednosti u Kristu, nego vjera, ali ne bilo kakva, koja očituje svoju snagu ljubavlju. Pazi, jedna kratka riječ, ali nam na neki način zapravo komplicira život, pod navodnicima. Odnosno, na neki način bi nas trebalo itekako zapravo uozbiljiti. Da vas pitam, šta mislite, da li je moguće da se ipak neko spasi i bez krsta i bez vjere i bez djelotvorne ljubavi i tako dalje, ili mislite da svi muslimani, rejkisti, budisti, ateisti idu u pakao? Što mislite? Spasit će. Podijelimo. Pa, ako ćemo uzeti, sad ćemo vidjeti, iz poslanice Jakovljeve malo jedan duži tekst, mislim da nas ovaj tekst može itekako iznenaditi. I neki mistici su imali vizije pakla, čistilište i tako dalje, pa sad ne možemo uzeti baš kao ex katedra Jamesovu najnoviju knjigu, ali tamo piše stvari da se čovjek iznenadi. Pa gled, za nekog sam mislio, taj morate bar biti, ne znam, gore u nebu, ne znam gdje, evo ga, bakće se dolu u čistilištu, pa kako to? Znate, svakome od nas je različito dano i svakome od nas zapravo će se različito tražiti. Ja ću vam sad pročitati jednu, ja znam da vi znate ovo, malo je duži tekst, ali kad ovo pročitaš, gotovo da ti uopće ne treba više propovjed. Dakle, poslanica, Jakovljeva poslanica, drugo poglavlje od 14. do 25. reda. Probajte se uživiti. Svaka riječ o vjerama vas je važna. Svaki redak je važan. Kaže ovako, što koristi, braćo moja, ako tko rekne da ima vjeru, a djela nema? Pazi ovo. Može li ga vjera spasiti? Ako su koji brat ili sestra goli i bez hrane, pa im tko god od vas rekne, hajde u miru, grijte se i sitite, a ne dadete im što je potrebno za tijelo, koja korist? Tako i vjera, ako nema djela, mrtva je u sebi. Inače, mogao bi netko reći, ti imaš vjeru, a ja imam djela, pokaži mi svoju vjeru bez djela, a ja ću tebi djelima pokazati svoju vjeru. Ti vjeruješ da je jedan Bog, dobro činiš i džalbi vjeruju dršću. Hoćeš li spoznati, šuplja glavo, da je vjera bez djela jalova? Pazi kako je odriješit Jakov. Hoćeš li spoznati, šuplja glavo, da je vjera bez djela jalova?
Zar se Abraham, otac naš, ne opravda djelima, kad na žrtvenik prinese Izaka, sina svoga? Vidiš, vjera je surađivala s djelima njegovim i djelima se vjera usavršila. Te se ispunilo pismo koje veli, povjerova Abraham Bogu i uračuna mu se u pravednost. Pa prijatelj Božji posta. Gledajte, čovjek se opravdava djelima, a ne samom vjerom. Ne opravda li se slično djelima i, pazite koga navodi ovdje, i Rahaba, bludnica, kad primi glasnike i drugim ih putem izvede. Jer kao što je tijelo bez duha mrtvo, tako je i vjera bez djela mrtva. Kome je ovo poznat tekst? Dignite mi ruku. Sada mi je poznat. Kome nije prije bio. Nije li ovo tekst da te hiti iz cipela? Znači, na početku da vas podsjetim opet. Ko se zove ime Gospodnje, bit će spašen, spašeni smo. Jela, digli smo ruku za. Ona kaže krštenje, dobro, mi ovdje nemamo problema s tim, imamo vjeru, imamo krštenje, ali kad se dođe do djelotvorne vjere koja se zapravo zove ljubav, djelotvorna vjera se zapravo zove ljubav. Onda smo zapravo na jednom vrlo, kako bih rekao, na jednom tankom smo zapravo ledu, znate. I ovo je pouka koju ja upućujem samo sebi, znate. Ja nikog nisam došao ovdje špotati. Ako koga trebaš špotat ću sebe prvog. Dakle, kakva su moja djela? Da li ja odgovaram, znači, svojim životom, svojim stavom, svojim načinom razmišljanja, svojim predanjem, u konačnici radi se zapravo o predanju. Da li mi možemo učiniti jedno dublje predanje? Znate, Bog nas zapravo poziva na jedno dublje predanje. Na jedno dublje predanje. I onda će nam postati savršeno jasno, ta djela ljubavi nam postaju savršeno jasna, ta djelotvorna vjera postaje ti savršeno jasna. Kad ti pitaš Gospodine što trebam činiti, Gospodin će to sigurno reći. I onda zapravo rasteš u ljubavi. Nije to samo da se djela, da se kako neki tumače, da mi sad smo zahvalni Bogu za naše spasenje pa idemo činiti dobra djela. Nije stvar samo u tome. Nije to. To je nekakva, rekao bih čak, usuđujem se reći, protestantska teologija. Nije to, pa mnogi nisu uopće došli do toga. Ti trebaš zato govoriti, trubiti ljudima u uši, budi zahvalan, budi zahvalan, budi zahvalan. Ali ne samo to da ti to ideš sad iz neke računice, Bog me spasio pa sad idem neka djela učiniti. Ne, nego se ti trebaš itekako truditi, zapravo ući u ta djela ljubavi. Znate kako, mi imamo stav kakav imamo prema služenju. Znate, Sveti Franjo kad je umirao šta je rekao? Veli, braćo, još nismo niti krenuli. Još nismo niti krenuli. Zamisli šta je sve čovjek napravio. Majka Terezija isto tako umire, ma joj, ovo je sve ništa što smo napravili. A zamisli kolike duše zbrinule, stotine tisuća, ne znam koga, kolikima olakšali boli i patnje i tako dalje. Tako razmišlja svetac. Mi koji nismo baš jako sveti, mi smo, pa možda ćemo nekako, nije lako doći u nebo, znate. Kraljevstvo Božje osvajaju ko? Silnici. Silnici osvajaju kraljevstvo Božje. U nebo nije lako doći. A znate, ne misli se sad u smislu da kraljevstvo Božje, da će samo gore ući, nego u mentalitet kraljevstva Božjega. Da uđemo u mentalitet da se zapravo po nama spušta kraljevstvo Božje na zemlji. Silnici to mogu. Znate što, ja mislim da nema razlike između Duha Svetoga kojeg su primili Gospa, učenici i apostoli na dan Pedesetnice i Duha Svetog kojeg smo primili mi. Nego pitanje koliko mi surađujemo. Rana crkva je surađivala sa Duhom Svetim. Sve je frcalo od znamenja, čudesa i tako dalje. I istog Duha Svetog imamo i mi. Znate da ja dosta govorim o poslanju. Neću reći da, ne znam, možda čak najviše od svih govornika, ali zaista nekako vjerujem i vjerujem da zato to i govorim, imam jedno otkrivenje da je početi služiti Bogu vrlo jednostavno. Početi služiti Bogu jest jako jednostavno. To nije samo za odabranike, nego ti imaš jednu nišu, jedno područje na koje ne može stati, ne može stupiti ničija noga nego samo tvoja. Postoji jedno originalno poslanje za svakoga od nas. Se slažete s tim? Da. I ako ti promašiš to, neka rupa će nastati. 100 puta sam pričao o onim pazlama. Sjedneš dole sa djecom na pod i radiš one pazle. I jedna se uvijek izgubi, jel da? I slika nije cjelovita. Ti i ja, mi smo ta pazla, mi se trebamo ugraditi, ali zanimljivo je kad ti staviš jednu pazlu, oko te pazle onih 5 pazli nalazi svoje mjesto, jel tako? Koliki od vas su, ne znam, pokrenuli, udruge, neke zajednice i tako dalje. Koliko vas je bilo na početku? 1, 2 ili 3.
Kako kaže Biblija, od jednog biti će koliko? 1000. Od jednog biti će 1000. Možda se pitaš koliko ćeš mi Bože poslati. Imam neku viziju, Bog ti daje neku viziju, hoće ti Bog nekoga pozvati. Sjeti se, od jednog biti će 1000. Ne mora biti 1000, nek bude 100, nek bude 50, nek bude onaj broj koji je Bog odredio. Bog će ti poslati suradnike i ti suradnici su ti onda kasnije zahvalni. Koliki ljudi ne bi se snašli u životu da nije Sveti Franjo pokrenuo to što je pokrenuo? Koliko ljudi bi talambasalo okolo po svijetu ne bi znali što mogu biti u životu? Evo, on je ta pazla, oko njega, gle koliki ljudi se ugrađuju. Ok, idemo ljudi malo razmišljati o tom svom poslanju. Ali postoji jedna univerzalna Božja volja za sve nas. Univerzalni Božji plan za svakoga kršćanina. A to je što? 1. Solunjanima 4.3 kaže, Božja volja je naše što? Možemo reći zajedno. Božja volja je naše posvećenje. Ajmo još jedan put. Božja volja je naše posvećenje. Doslovno tako piše. Dakle, ti se pitaš kakvu udrugu, kakvu zajednicu, što treba pokrenuti, a Gospodin kaže, jesi mi predao život? Jesam. Ok, što je sad sljedeće? Što je sljedeće? Posvećenje. Možda ti Gospodin ništa neće reći, samo posvećenje. Bog te poziva na posvećenje, to je jedna originalna Božja volja za svakoga, za Štefa, Peru, mene i za ne znam koga. Jest posvećenje. Dakle, sljedeći tekst koji definitivno i direktno dovodi u vezi spasenje i posvećenje je vrlo ozbiljan, a da ne kažem opasan. Vrlo ozbiljan, da ne kažem opasan. Gledajte što kaže u Hebrejima. U savezu sa svetima težite za spasenjem i posvećenjem bez kojega nitko neće vidjeti Gospodina. Najopasniji tekst u Bibliji, vjerojatno. Za kršćane. Koji se pokrstio, koji je predao život Isusu Kristu i koji je stao. Nit služi, nit se posvećuje. A ti očekuješ, već si zamislio, ne znam koji je gore, na galeriji, ne? Pa pazite što ovdje kaže. Gledajte što ovdje kaže. U savezu sa svetima težite za spasenjem i posvećenjem. To dvoje je povezano. Spasenja nema bez posvećenja. Kaže, bez kojega doslovno nitko neće vidjeti Gospodina. Ti 100 puta kršten. 1000 puta. Znate kako je rekao Isus? Doslovno je rekao. Veli, doći će neki reći, čudesa smo činili u tvoje ime, ozdravljali ljude, uskrsivali bolesno. On će reći, odlazite od mene prokleti u oganj vječni. Wow, kako je to moguće? Dao mi Gospodin i silu i otkrivenja i karizme i tak dalje. Međutim, oni nikad nisu došli do Gospodinovih nogu i tražili posvećenje. Dakle, moguće je da će mnogi ljudi otići u konačnici u vječnu propast. Mnogi kršćani. Još ću vam jedanput, vidim da vam to ne sjeda nekima. Najopasniji tekst u Bibliji, znate, ja stvarno rekao sam da je malo tvrđa hrana danas. U savezu sa svetima težite za spasenjem i posvećenjem bez kojega nitko neće vidjeti Gospodina. Amen. Sad neko može reći, a Gospodin je milostiv. Gospodin je dobar. Ne. Pa je dobar, ali pravedan. Jel ti rekao svoju riječ? Jel ti lijepo rekao? Ti ovdje piše. Bez posvećenja niko neće vidjeti Gospodina. A gdje će završiti ti koji neće vidjeti Gospodina? Da, kod Gospodina. Dakle, ako što crkvi treba danas, trebalo je uvijek. Ali ako joj treba što danas u vremenu u kojem mi živimo, znate što treba? Treba doći jedan val posvećenja. I to mnogi zazivaju. Znači, molimo za probuđenje. Ma ne, val posvećenja. Prije svega da mi koji smo tu, koji se muvamo oko crkve, prvo nama treba posvećenja, onda će doći probuđenje. Razumijete to? Da se mi posvetimo, otkrijemo zapravo što Bog ima za nas, počnemo to činiti, onda će Bog početi izlijevati na nevjernike, poluvjernike i tako dalje svoju milost. Dakle, val posvećenja, duše sveti, ja te molim za jedan val, da spustiš svoju silu. Posvećenja na nas. I sad ovako, obzirom da većina ljudi kad se kaže svetost i posvećenje imaju nekakve fiks ideje, moram sad objasniti šta sad uopće zapravo znači posvećenje. Jel kužite vi šta znači posvećenje? Ko razumije šta znači biti svet? Ajde da vidimo sad. Ajde da vidimo sad. Posvećenje je ključ ulaska u Božje blagoslove na zemlji i na koncu ulaska u nebo. To je ključ. Posvećenje, osobno posvećenje. Dakle, oni koji imaju fiks ideje, morat će malo korigirati svoje ideje. Dakle, neki misle da je posvećenje, da dođeš, da si tak svet, da u jednom trenutku ti onak glava ide 30% u lijevo ili desno, znaš, onak.
imaš onak pobožu neki onak, to je svetost, ne? Kojiš onak, već ti onak, ne znam koji pršljan ti je već onak, da odeš na renge, mislim da ti rekao, da ti zvizno šamarčinu, ono, daj se izravnaj, ne, ali ti misliš svetost je ako ti ili okicama onako krećeš za vrijeme molitve, to je svetost, ne? Nema veze sa svetošću ljudi. Neki ne jedu ništa danima, neki se uskraćuju bračnom partneru, dolaze nama savjetnicima i svašta čujemo. Svetost. To ti je svetost. Nema veze sa svetošću. To su sve nekakve krive grane koje treba lomiti, koje treba čupati. To nema veze sa svetošću. Dakle, da skratim priču, što zapravo znači biti sveti. Jel znate koja hebrejska riječ označava taj pojam? Opjevana je u mnogim pjesmama. Ako odete na YouTube, naćete puno pjesama. Svet. Kadoš. Kadoš. I u hebrejskom ta riječ označava onoga koji je odvojen za neku posebnu svrhu. Onaj koji je drugačiji. Eto, to ti je svetost. Ti si odabran za neku posebnu svrhu, stari moj. Stara moja. Okay. Odabran si i odabrana si za neku posebnu svrhu. Od trenutka krštenja, od trenutka krizme naročito, ili ako si u nekoj dobi kasnije kad si bio malo stariji, to se skupa prihvatio si jednu posebnu zapravo svrhu. Bog ima svrhu za svakog čovjeka. Ponovit ću šta to znači. Dakle, to znači biti odabran za neku posebnu svrhu i znači biti drugačiji. Dakle, mi kršćani trebamo biti definitivno drugačiji od ovoga svijeta. Dakle, oni koji imamo svrhu i koji smo drugačiji. Ne možeš ići na ista mjesta na zabave kao i sav svijet. Ne možeš raditi ovo, ne možeš provoditi pred televizijom toliko kao i sav normalan svijet, ok? Ne možeš to, jer si odabran za neku drugu svrhu. Jer trebaš biti drugačiji. Bog te pozvao, znači to znači biti svet. Kadoš. Bog je drugačiji. Dakle, kadoš, kadoš, kadoš. Svet, svet, svet je naš gospodin Bog. Ali njegova djeca isto tako trebaju biti svete. Se slažemo s tim? Da. Ako je naš nebeski otac svet, a ono s kim si takav si. Ako ti nisi svet, ti nisi dovoljno s njim. S kim si takav si? Ako si ti dovoljno sa svojim Bogom, ti primaš njegove obilježja. Znači, ako nismo dovoljno sveti, nismo primili od njega. Zašto nismo primili? Nismo dovoljno s njim. Preskočili smo dobrati jutro duše sveti, preskočili smo jutarnju dozu Božje hrane, Božje kemoterapije i ne znam čega. Ne možeš biti svet, ok? Preskočiš jedan dan, drugi dan, treći dan, mjesec dana, nakon toga, eno ga u zatvoru. Udaljio se od gospodina, od morala, od zakona i tako dalje. Ok, da vam dam sad jednu sliku, što znači biti ne za čovjeka, nego i predmeti i stvari što je čovjek stvorio često puta mogu zapravo biti isto tako posvećeni. To nam možda može malo pomoći da shvatimo. Ako su stvari odabrane za to da su, kako bih rekao, drugačije, da imaju posebnu svrhu, onda kud još više smo zapravo to mi. Znate li da crkve, prije nego što postanu crkve, prije nego što dobiju titulara, trebaju biti što? Posvećene. To čini ko? Dolazi biskup, posvećuje, ajmo reći, predmet, samo jedan veliki predmet. I od tog trenutka to više nije obična građevina, znate? Od tog trenutka je to zapravo jedno mjesto koje je odabrano za jednu posebnu svrhu. Za posebnu svrhu. I ne daj Bože da se dogodi nekakvo zlo u njoj. Ne bi se zapravo trebalo događati više ništa što nije liturgija u crkvama i u ovim, kako se zove, katedralama, jel? E sad, ako se u crkvama i katedralama nakon posvećenja događa što? Liturgija. Ne možeš pokazati film više. Ne možeš pustiti lado ili ne znam, kola neka. Ne možeš. Jer je ona odabrana za nešto drugo. Sjetite se što Božja riječ kaže za svakoga od nas. Da smo mi hramovi koga čega? Hramovi Duha Svetoga. Izvadi svetohranište iz crkve. Ostaće ti građevina, Notre Dame ili ne znam kakva, predivna građevina, vitraji, kipovi, ne znam što. Tko je vrijedniji? Ti ili ta građevina? Mi. Svatko od nas. Mi smo živi hramovi Duha Svetog. Znači, ne znam da sam vam uspio jednu usporedbu, da li ste shvatili što sam htio reći. Ako je crkva odabrana, koja je obični kamen i ne možeš više unijeti ništa u nju nakon posvećenja, kako onda, kakav sadržaj zapravo nas kao hramova bi zapravo trebalo biti? Neću reći da mora biti samo liturgija, da trebaš samo čitati časoslovno, moliti od jutra do maka dok se ne skljokaš na pod. Nije stvar u tome, osim toga postoji duhovni rast.
U početku ćeš moliti 5 minuta, pola sata i tak dalje. Zapravo uopće nije važno da mi molimo 5 ili 10 sati, znate. Važno je živjeti posvećenim životom, da ti shvatiš svrhu svojega života i da ti stojiš na tome. Sjećam se, imali smo nedavno u jednom gradu seminar i organizatori su nešto veli, organiziramo sve seminare, nekako da nam je sve manje i manje ljudi ovdje, ne. Ja kažem, ono što je Božje djelo je postojanost. To što vi sada prolazite nekakvu, ne znam, silaznu putanju, ali oni se okupljaju 3-4 puta, 5 puta tjedno se okupljaju na molitvu. Ja kažem, to je samo prolazna faza, nemojte gledati na to. Doći će ponovo vrijeme i velike pod navodnicima slave i ne znam čega. Ako to uopće treba doći, znate. Nego, postojanošću ćete što? Svoje duše. Ćete spasiti svoje duše. I ti trebaš ići u posvećenju, u svom služenju naprijed. Bez obzira kakvi te rezultati pratili. Neka će biti sve će frcat na sve strane, neka će to ići možda malo lakše. Međutim, mi postojanošću zapravo spašavamo svoje duše. Vidite vi koliko zapravo o spasenju. Dakle, da malo vratim filmu nazad. Od početka što smo rekli? Ko zazove ime Gospodnje bit će spašen, tako? Onda kaže da treba osim vjere biti i krst. A nakon toga djelotvorna ljubav, nakon toga postojanost. Rekao, ko se onda može spasiti? Toliko toga zapravo Gospodin traži. Ali shvaćate sad zbog čega je jako teško govoriti o ovoj temi. U biti mi smo sad išli zbrajati. Dakle, ako gledate recimo prva vremena crkve, kad zaista su bili progoni, kad je zaista bilo neizvjesno, zaista je bilo dovoljno za spasenje, ko zazove ime Gospodnje bit će spašen. Ali mi danas, koji uživamo, ajmo reći nekakvu ili barem prividnu slobodu i kojima je Bog dao, ne znam, 70 ili 80 godina života u vjeri, Gospodin očito od nas traži što? Djelotvornu vjeru, odnosno djela ljubavi. U kojoj mjeri, ja nemam pojma. Ja ne znam ni za sebe, pa tako ne znam ni za vas. Ali da Gospodin će doći i da će tražiti. Sjećate se dao sam jednu manu, to jest drugom 2, jednom 5, jednom 10. Gospodin će to tražiti od nas. Znate? I Gospodin će tražiti sigurno da o svojoj vjeri svjedočimo. Jer bez svjedočanstva, bez riječi, navještene riječi, nema koga? Nema novih kršćana. Ok?